Danas govorimo o računalu i njegovim dijelovima. Vidjet ćemo od čega se računalo sastoji i koji su osnovni dijelovi. Idemo prvo pronaći definiciju računala. Što bi bilo računalo? Svakako se možemo složiti da je to nekakvi elektronički uređaj, radi na struju i koji prema našim uputama rješava razne zadatke. To može biti crtanje slike, pisanje teksta, gledanje videa i tako dalje. Od čega se računalo sastoji? Sastoji se od dvije cjeline. Prvu nazivamo sklopovskom opremom ili sklopovljem na hrvatskom jeziku, a na engleskom se zove hardware. To su svi dijelovi računala koje možemo vidjeti i opipati. Dakle, to bi bila tipkovnica, miš, monitor, kućište, CD, DVD, USB stick. Dakle, svi ti dijelovi koje možemo rukom dotaknuti. S druge strane, postoji programska oprema ili ti programi, a na engleskom jeziku zove se software. To su sve programi i svi podaci koji se nalaze u računalu. Bez softvera ili programa računalo ne može ni raditi. Ako to usporedimo sa čovjekom, ista je situacija. Naše tijelo, fizičko tijelo, je zapravo hardware. To su ruke, noge, glava, unutrašnjost tijela. Dakle, svi ti dijelovi koje možemo opipati i vidjeti, to je za nas hardware. A s druge strane, software bi bila naša sjećanja, naše misli, naše osjećaje i naša znanja. Mi ih ne možemo vidjeti, ne možemo ih opipati. Jedno bez drugoga ne može funkcionirati. Vidjet ćemo koje vrste računala postoje, pa počet ćemo od osobnih računala koje mi ljudi koristimo za osobnu upotrebu. Prvo bi bilo svakako stolno računalo. Otkud naziv stolno računalo? Dolazi od engleske riječi desktop. Dakle, to je računalo koje je dizajnirano, napravljeno za rad za stolom. Može biti na stolu, u stolu, pod stolom, pored stola. Sastoji se od nekoliko dijelova, kućište koje je središnja jedinica, monitora, tipkovnice i miša. To su dijelovi bez kojih to računalo ne može funkcionirati. Može se dodati i dodatna oprema kao što je mikrofon, web kamera, može se priključiti projektor, pisač i tako dalje. Sljedeće računalo koje vidimo zove se all-in-one računalo. Dobilo je naziv po engleskim riječima sve u jednom. Dakle, ovdje je situacija da se čitavo računalo zapravo nalazi iza monitora, a na to računalo može se priključiti tipkovnica i miš. Većina tih računala ima i ekran koji je osjetljiv na dodir. Postoje i prenosna računala koje nazivamo laptop. Ta računala zapravo su rađena od jednog dijela koji se da preklopiti, dakle u gornjem dijelu je ekran, u donjem dijelu je ostatak računala sa tipkovnicom i osjetilnom plohom za upravljanje s mišem. Ono što je jako bitno je da to računalo u sebi ima bateriju pa može i do nekoliko sati raditi bez struje, ali mora se napuniti u određeno vrijeme. Pogodno je za prenositi, za ljude koji žele negdje putovati pa žele raditi recimo u vlaku ili negdje i nije vezano uz određeni prostor. Tablet je slično računalo, ali manjih mogućnosti, također je prijenosno i sve svoje dijelove ima u kućištu zaslona koji je pak osjetljiv na dodir. Neki tableti imaju mogućnost i postavljanja SIM kartice, tako da možete biti i na daljinu bez Wi-Fi raditi. Pametni telefon je zapravo najpopularniji oblik računala danas. Naziva se smartphone. Za njega je bitno reći da osim što je računalo ima i najvažniju funkciju, a to je da možete razgovarati, slati poruke. Također se ovdje nalazi i kamera, odnosno fotoaparat. Može se snimati film, može se snimati i fotografija. A moderni smartfoni mogu i uređivati, imaju različite aplikacije koje se mogu instalirati. Nakon osobnih računala ovdje su poslužiteljska računala. To su uglavnom super računala ili poslužitelji koji se nazivaju engleskim rječnikom serveri.
Čemu služe ta računala? Ona su najsnažnija i najnaprednija računala koja obavljaju različite složene zadaće. Mogu služiti nekim fakultetima za različite izračune ili znanstvenim institucijama, koristi ih vojska za različite simulacije. Za njih je bitno reći da rade neprekidno 24 sata, što znači da moraju imati i pomoćno napajanje u slučaju da nestane struja. Također smješteni su u posebne prostorije gdje je određena vlaga i temperatura uvijek u istom nivou. Sve se to mora osigurati za nesmetani rad ovakvih računala. Čemu služe takva računala? Ona istovremeno poslužuju na tisuće korisnika, za razliku od ovih osobnih računala gdje se u biti jedan korisnik koristi tim računalom. Za ova računala je bitno reći da ih istovremeno mogu koristiti različiti, dakle tisuće korisnika. Također svaki put kad pristupate internetu, vi pristupate jednom ili više ovih poslužitelja ili super računala i zato se danas koristi za smještanje web stranica. Kad vi imate svoj račun na nekakvoj društvenoj mreži, vi zapravo te podatke imate upravo na tim super računalima ili serverima. Pa što trebamo upamtiti za danas? Pokušajmo objasniti što je računalo i gdje ga sve možemo koristiti. Rekli smo da je računalo elektronički uređaj koji prema našim uputama rješava razne zadatke. A koristimo ga za učenje, za zabavu, obavljanje različitih poslova, pa čak i za školu. Što znači riječi hardware i software? Koja je razlika među njima? Spomenuli smo da je hardware na hrvatski nazvana sklopovska oprema, to su svi dijelovi računala koje možemo vidjeti i opipati. A s druge strane postoji software koji nazivamo programska oprema ili ti programi, to su svi podaci i naredbe za upravljanje hardwareom. Idemo vidjeti po ovim sličicama koje su vrste računala. Počet ćemo od vrha prema dolje. Stolno računalo, all-in-one računalo, prijenosnik, notebook, laptop, zatim tablet, smartphone ili pametni telefon i na kraju super računalo. Idemo sada vidjeti od čega se sastoji računalo. Misli se na osobno računalo. Svako računalo možemo gledati u 3 dijela, znači to je središnja jedinica, ulazni uređaj i izlazni uređaj. Pa sad ćemo to malo detaljnije i pogledati. Počet ćemo od središnje jedinice računala. Mi to najčešće vidimo kao onu kutiju koju nazivamo kućište, a pogledat ćemo što se u njemu nalazi. Dakle, sastoji se od svih dijelova smještenih unutar kućišta, a kućište glavna funkcija je da štiti dijelove računala od udaraca i prašine. Što se u kućištu nalazi? Matična ploča, procesor, spremnici računala, koja se još naziva memorija, napajanje. Mogu biti još neki dodatni dijelovi koje mi kao korisnici možemo umetnuti. Kućište razlikujemo po tome što postoji prednja i stražnja strana. Mi kao korisnici koristimo ovu prednju stranu gdje možemo umetnuti CD, DVD ili USB stick i postoji gumbić za paljenje. Ovaj desni prikaz nam pokazuje stražnju stranu gdje se priključuje kabel za napajanje strujom, zatim tu su i kablovi za miš i tipkovnicu i za monitor. Takvih kućišta može biti različitih veličina, boja i oblika. Jeftinija kućišta izrađena su od plastike, a ova malo kvalitetnije skuplja i od metala. Mogu biti i nekakvi drugi prozirni elementi. Unutar kućišta najvažniji dio je matična ploča, na engleskom motherboard. Funkcija matične ploče je da objedinjuje i povezuje procesor i radnu memoriju sa svim dijelovima u jedinstvenu cjelinu. Na matičnu ploču dolazi procesor, ROM i RAM memorija, različite kartice poput grafičke kartice, zvučne kartice ili još nekakve dodatne video koje mi možemo sami postaviti. Najvažniji dio na matičnoj ploči je svakako procesor,
čija je kratica CPU. Na hrvatskom zove se središnja jedinica za obradu podataka. Za procesor je potrebno reći da obrađuje podatke i upravlja radom cijelog računala. Snaga, to jest brzina procesora, se izražava u gigahercima, kao što se naša visina izražava u centimetrima, a težina u kilogramima. Što je gigaherc u mjerilu procesora? Dakle, kad vam piše da je procesor snage 1 GHz, to znači da on može obraditi 1 milijardu računskih operacija u sekundi. Dakle, ako imate procesor od 2,5 GHz, to znači 2,5 milijarde računskih operacija u sekundi. Prelazimo na spremnike računala. Spremnici računala se nazivaju i memorijom računala, a služe za pohranjivanje podataka i programa. Tu je bitan pojam kapacitet spremnika, što zapravo znači količinu podataka koju može spremnik pohraniti. Znači, na to možemo gledati kao na čašu koja može biti različite veličine. Ako je čaša veća, može u nju se uliti više vode. Ovdje su zapravo podaci, a ne voda. Mjeri se u kilobajtima, vidimo i kraticu KB, megabajtima MB, gigabajtima GB, terabajtima TB. Današnji kapacitet tvrdih diskova mjeri se već u terabajtima. Spremnici računala dijele se na dvije osnovne grupe, to su središnji i pomoćni spremnici. Među središnje spremnike svakako spada ROM. To je spremnik računala ili memorija računala koje je moguće samo čitati, ali ne pisati ili brisati sadržaj. Baš poput udžbenika. Udžbenik ili knjigu samo čitamo, ali ne smijemo unutra pisati. S druge strane postoji memorija koja služi za čitanje, pisanje i brisanje, zove se RAM i nju možemo usporediti sa bilježnicom. Bilježnica je prazna u početku, a mi zapisujemo podatke koje možemo i obrisati, a možemo ih i čitati. Postoji pomoćni spremnici u računalu. Na prvom mjestu to su tvrdi disk ili u novije vrijeme SSD diskovi. Također, neka računala imaju optičke diskove, to su stolna računala, dok laptopi sve više i nemaju. Također i nekakve memorijske kartice iz fotoaparata ili mobitela isto se ubrajaju u pomoćne spremnike. A danas je najpopularniji oblik pomoćnih spremnika USB stick ili memorijski štapić. Evo još jednom da napomenemo, radni spremnik ili RAM može se usporediti sa bilježnicom. On je prazan kad se računalo ugasi, kad se uključuje, u njega se pretaču podaci, prije svega to su podaci od operacijskog sustava, a onda svi programa s kojima radimo, recimo Word, kad pokrenemo nekakvu igricu i tome slično. ROM spremnik, s druge strane, je u obliku čipa koji je trajno zalemljen za matičnu ploču i u njemu se nalaze podaci koji se ne mijenjaju, vi ne možete ništa zapisati ili čitati. Iako novije verzije imaju mogućnost reprogramiranja, ali to nije za obične korisnike. Što se tiče RAM memorije, mi kao korisnici možemo kupiti dodatne pločice memorije i postaviti u matičnu ploču ako postoji mjesto ili zamijeniti za veći kapacitet. Od pomoćnih spremnika spomenuli smo tvrdi disk, kojeg sve manje ćete pronaći u modernim računalima, ali još uvijek se kod naših računala nalazi. Isto tako i optički disk, CD ili DVD, sve rijeđe se može pronaći u modernim računalima. Osim toga, to su memorijske kartice različitih tipova i veličina, od onih iz fotoaparata ili mobitela. A memorijski štapić ili USB stick je još uvijek najpopularniji oblik prenosive memorije, odnosno pomoćnih spremnika računala. Treba reći da su pomoćni spremnici računala oni spremnici ili memorija bez kojih računalo može raditi, dok, ako se vratimo unazad, bez središnjih spremnika računalo ne može raditi. Svakako, važan dio unutar kućišta je i napajanje, čija je funkcija vrlo jednostavna, to je uređaj koji osigurava električnu struju za sve dijelove računala. Idemo sada pogledati ulazne i izlazne uređaje računala. Krenut ćemo od ulaznih uređaja.
Zašto se uopće zovu ulazni uređaji? Zato jer omogućavaju unos podataka u računalo. Na koji način mi možemo unijeti podatke u računalo? Pa možemo pomoću miša. Možemo pomoću osjetilne plohe ako koristimo laptop, takozvani touchpad. Također možemo pomoću tipkovnice kad pišemo tekst, skener kad želimo nekakvi tekst koji je na papiru ili fotografiju koja je papirnata prenijeti u digitalni oblik. Isto tako je i mikrofon kada snimamo zvuk, kao što je ovaj govor, to je onda ulazni uređaj jer se podaci prenose u tom zvučnom obliku koji su digitalizirani u računalo. Isto tako postoji i web kamera gdje možemo u obliku fotografije ili snimke unijeti u računalo podatke i na kraju je ekran osjetljiv na dodir, isto tako je djelomično i ulazni uređaj. Pa ovdje ćemo vidjeti nekolicinu tih ulaznih uređaja. Miš i tipkovnica su standardni dijelovi stolnih računala, a kod laptopa je touchpad. Kod smartfona i kod tableta popularni su ekrani osjetljivi na dodir. Osim tih uređaja koji su najčešći, tu su još i skener, mikrofon, digitalna kamera i fotoaparat. Što su onda izlazni uređaji? To su svi oni uređaji koji omogućavaju prikaz podatka iz računala u oblik razumljiv čovjeku, u obliku slike, zvuka, teksta i sl. Pa koji bi to bili uređaji? Svakako je to monitor, jer najčešće doživljavamo podatke u obliku nekakvih zapisa, slika, fotografija ili videa. Isto tako možemo podatke iz računala prenijeti u papirnatom obliku, zato nam je potreban pisač ili printer. Ako želimo i nekakvi zvučni podatak dobiti iz računala, zato moramo imati zvučnike. Ili možemo staviti slušalice. Isto tako u školi jesu popularni i projektori koji omogućavaju da više ljudi vidi sliku u većem formatu. Od monitora potrebno je reći da postoje različitih vrsta ovisno o tehnologiji. To su CRT, LCD, plazma i monitori osjetljivi na dodir. CRT monitori su stariji, kojih više niti nema, vrlo su teški i troše puno struje, također nisu baš previše zdravi ni za oči. Danas su popularni LCD monitori, plazma monitori također je jedna tehnologija koja je izumrla i više se ne može kupiti ni pronaći, i u novije vrijeme monitori osjetljivi na dodir koji se nalaze na tabletima i smartfonima ili nekim laptopima. Od pisača potrebno je spomenuti također neke starije tehnologije kao što je iglični. Mi danas kod kuće imamo tintne ili inkjet i oni koji su skuplji jesu laserski, ali su i kvalitetniji. Ovdje vidimo sve slike tih navedenih uređaja. Još jedanput, to su izlazni uređaji. Evo još nekih izlaznih uređaja, zvučnici i slušalice, LCD projektor, ploter. Ploter je uređaj koji je sličan printeru, ali ispisuje slike u puno većem formatu. Mogu biti veličine stola. Ponovno za škole, interaktivna ili pametna ploča je jedan sustav koji se sastoji od računala, koje je povezano s projektorom i sa tom pametnom pločom. I na taj način zapravo izgleda kao veliki ekran koji ima plohu osjetljivu na dodir i može se upravljati na dodir. Provjerimo svoje znanje. Što je procesor i čemu služi? Rekli smo da je procesor središnja jedinica za obradu podataka. Obrađuje podatke i upravlja radom cijelog računala. Koja je razlika između RAM i ROM memorije? Pa zapamtili smo da ROM memorija je trajno zapisana i ne može se u nju pisati ni brisati, služi samo za čitanje poput knjige. S druge strane, RAM memorija je prazna kao bilježnica i u nju se može i čitati i pisati i brisati. Nabrojat ćemo osnovne ulazne i izlazne uređaje i objasniti njihovu zadaću. Od ulaznih uređaja nabrojali smo tipkovnicu, miš, mikrofon. Pa tu je i skener. Tipkovnica i miš služe za unos podataka, za pisanje podataka, za odabir.
Mikrofon također služi za unos ali zvučnih podataka, a skener za nekakve, ajmo reći, papirnate oblike koje imamo zapise u obliku teksta ili fotografije, možemo prenijeti, digitalizirati u računalo. Od izlaznih uređaja osnovni su svakako monitor koji nam služi za čitanje podataka i gledanje, pisač za papirnati oblik ispisa podataka i zvučnici da čujemo zvuk iz računala koji je tamo spremljen. Koji ulazni uređaj najviše upotrebljavaš? Objasni na koji način ih upotrebljavaš. Pa od ulaznih uređaja sigurno svakako najviše koristimo miš i tipkovnicu. Objasni kakvi su to monitori osjetljivi na dodir, gdje se najčešće upotrebljavaju. Ako se sjećamo s početka priče, rekli smo da monitori ili ekrani osjetljivi na dodir se nalaze na tabletu ili smartfonu i tamo se najčešće upotrebljavaju. Oni nam služe za unos podatka poput tipkovnice, ali istovremeno je i kao izlazni uređaj koji pokazuje podatke. Također postoji navigacijski uređaj za automobile koje možete postaviti na staklo i oni su isto tako sastavljeni od tog zaslona koji je osjetljiv na dodir. Za kraj ćemo imenovati dijelove računala, u ovom slučaju to je stolno računalo. Počet ćemo od kućišta koje je u obliku nekakve kutije i unutra se nalaze svi oni bitni elementi, rekli smo da je to središnja jedinica. Također ovdje je i monitor, rekli smo da postoji više vrsta monitora, ovo bi bio nekakvi LCD monitor. Zatim tipkovnica, uz tipkovnicu dolazi i miš, to su osnovni dijelovi računala kad govorimo o stolnom računalu, ali može se još dodati i zvučnici, možemo postaviti mikrofon, u ovom slučaju je praktičnije da imamo i pisač ili printer, također i skener može biti jedan od tih uređaja. Eto, toliko za danas.